našem životu. Što to znači? Imate raznih ljudi, vjernika, čak i teologa, koji kažu da nam čudesa danas nisu potrebna. Pa čak i Isusova čuda iz Svetog pisma tako prizemljuju, tako ih psihologiziraju, analiziraju, da ispada kao da se izmijavaju sa samim Bogom. Što znači istinsko čudo u vjerničkom smislu riječi? Čudo u vjerskom smislu ne znači događaj koji ne bi slijedio prirodne zakone. To može biti neki fenomen, neki fizički fenomen, prirodni fenomen koji ne mora imati nikakvog značenja po moju vjeru. Da se dogodi čudo u mome životu, dovoljno je imati duboko iskustvo u srcu da se to što se dogodilo, da je tu Bog zahvatio u moj život. Da je to što se dogodilo djelo Božje. Ako je to, onda to može biti bilo što. Jer ja doslovce u srcu osjećam da je tu Bog zahvatio u moju korist. Tada je Bog Emanuel sa mnom. Bog sa mnom, sa svojim narodom. Ako se ne događaju čudesa u našim životima, onda kao da bi Boga nema u našim životima. Čudo nije nešto da sad ja podignem ovaj oltar u zrak. To bi vas više smutilo na putu vjere nego li vam pomoglo. Istinsko čudo je kad zaista u svom srcu osjetim da to što mi je Bog dopustio u moj život, da je to izravno Bog zahvatio u moju korist. Da je moj Bog blizu, da ga ja u srcu osjećam. To je čudo u vjerničkom smislu riječi, a ne nekakvi fenomeni. Levitacija. U Americi su mi na studiju parapsihologije prikazivali gdje i guruji, i magi, i šamani u Indiji levitiraju. Ne samo katolici i mistici. I vrag može levitirati, ali ne po snazi Duha Svetoga. Bog ne gleda na takve znakove. Bog gleda na ljudska srca i istinsko unutarnje obraćenje. To je čudo u pravom vjerničkom smislu riječi. Pitam se zašto se u ovo današnje vrijeme u kome mi živimo ne događaju kako velika znamenja, čudesni zahvati. Zašto? Postoji samo dva razloga za to. Prvi razlog, zato što mi nemamo dovoljno vjere. Pa ne možemo ni vjerovati da će se neko čudo ili Božji zahvat u našem životu dogoditi. To je prvi razlog. A drugi je razlog, zato što je svima nama dobro što smo Božji. Dobro, pitam se tko je od nas potrpio pravo zato što ispovjeda Isusa Krista. Uistinu se to pitam. Došla mi je jedna grupa iz Vukovara. Ljudi koji su se sakrili u podrume i u kripte, kada su zločinci prolazili, uništavali sve živo, ni životinja nije ostala na životu. Sve su Hrvatsku ubijali. A oni su se skrivali dole u rupe. I pričaju mi, gdje god bi prošli, gdje god je bila pukotina pod zemljom, bacali bi okidač od bombe bi izvukli i pustili bombu u tu rupu. I pala je rupa tamo gdje su oni bili, njih 30-ak, invalida, staraca, djeca. Kaže, bomba je pala s jednog kraja, jer mi ne znamo kako, našla se u jednoj kamenoj posudi skroz na drugom kraju prostorije i tamo eksplodirala. Nikome od nas nije bilo ništa, svi smo ostali živi. A ja ih pitam, dobro ljudi, a što ste radili toliko vremena, skoro 3 mjeseca dole skrivečki pod rupama? Što ste radili? A oni kažu, Boga molili. Boga molili. Pa što se onda čudite da vas je Bog ispasio da se čuda događala? Dok je ova nova bila okružena sa svih strana. Padale su granate, pucali na bolesnike, bolnice u Novoj Bili, gađali sa svih strana. Nisu je pogodili. Vi ste svjedoci. Nijedna kuća, osim malo šrapnelom, nije ovdje bila uništena. Ali što ste radili tada u okruženju? Boga ste molili. Tada vam je vjera bila više jača nego danas. Kad Hrvata automobile krade, kad se nedjelja ne poštuje, kad se brakovi raspadaju, kad i na Bavljak radite. Ljudi drugi su vjera više poštuju svoje nego vi katolici svoje. A mi 15 godina nije prošlo kad ste bili u okruženju i spašavali svoje glave. A tad ste bili povezani, ste Boga molili. Što nam se događa? Prestali smo Boga moliti.
Prestali smo istinski vjerovat, to nam se događa. Kad bismo takvu vjeru vratili u srca, kad bismo tako vratili Bogu i sad kad je mirno razdoblje, iako je pitanje koliko mirno, jer je mir u srcima pojedinca, a ne na van. Mir je u tebi, ako ga imaš, imaš ga, ako nemaš, nemaš. Pitanje je da je tada bilo bolje ili je sada gore. Pitanje je, ljudi moji, bez vjere u Boga, bez istinske molitve, bez žarkog vapaja Bogu za ono što želiš, kad moliš, da vjeruješ da će ti Bog dati, da te je čuo tvoju molitvu i vapaj, neće biti ništa. Jer bez vjere ni Bog ne može. Ona će to zlouporaba Boga. Ona će to zove magija. Velečasno, gurat kovertu u džep. Koliko košta da ozdravite moje dijete? Ja da ga ozdravim. To sam čovjek, svećenik. Ja mogu dati sakramente. Bog je taj koji ozdravlja. Ali roditelji, vjerujte. Molite i vjerujte. Jer ne možemo kupiti zdravlje. Možemo ga izmoliti snagom svoje vjere. I ne samo zdravlje, sve. Pa i suživot na ovim prostorima.